Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112. Ostalo nam je još par tema za obraditi na našem A4 Skyhawku. Jedna od njih je proturadarska raketa AGM-45 Shrike. I općenito nekako djelovanje protiv sustava zemlja-zrak. Ova raketa je prva takve vrste općenito. Uvedena je u upotrebu 65. godine. Ostala je u upotrebi u američkim zračnim snagama i mornarici tamo negdje do ranih 90-ih kad su joj zamijenili novi modeli, a prva upotreba borbena bila je naravno u Vijetnamskom ratu. Upravo A4 Skyhawk bio je glavni korisnik ove vrste rakete u američkoj mornarici. Princip djelovanja je taj da raketa ima senzore koji detektiraju radarsko zračenje i zatim navode raketu na njihov izvor, odnosno radar koji navodi sustave zemlja-zrak. Maksimalni domet modela A kojim imamo na raspolaganju u DCS Worldu je nekakvih 16 km. Usporedbi s time, maksimalni domet glavnog protivnika ove rakete, odnosno sustava zemlja-zrak SA-2, to jest S-75 u ruskom originalu, je nekakvih 45 km. To u osnovi znači da ćemo morati ući dosta duboko unutar zone djelovanja ovog sustava i da će on gotovo sigurno prvi ispaliti na nas. E sad, kako osigurati da se možemo dovoljno približiti i da izbjegnemo sve te rakete koje budu dolazile u našem smjeru? Pa za početak tome će nam pomoći prijemnik radarskog upozorenja. Ovdje. Ako niste pogledali video o njemu, predlažem da ga pogledate. On će nas upozoriti kada raketa bude ispaljena zvučnim signalom. U tom trenutku moramo pokušati vizualno otkriti mjesto sa kojeg raketa dolazi. Tome će nam pomoći onaj gusti dim koji izlazi iz raketnog motora. I nakon toga ćemo poduzeti manevre izbjegavanja. Ključna stvar je da raketu natjeramo da što je moguće više manevrira. Jer sve rakete zapravo imaju ograničenu količinu energije. Dok raketni motor radi i ubrzava ih, one dobivaju energiju. To traje prilično kratko, mjeri se u sekundama. Nakon toga kad raketni motor potroši sve gorivo, njihova razina energije može samo pasti. Idealan cilj bi bio avion koji leti ravno, točno prema njima. I zato mi nećemo biti takav idealan cilj, nego ćemo pokušati našu putanju postaviti tako da bude što okomitije na njihovu putanju. Time ćemo ih natjerati na oštro zaokretanje, jer će morati ciljati vrlo veliko preticanje ispred našeg nosa i time naravno troše energiju i smanjuju vjerojatnost pogotka. Ako ne uspijemo vizualno otkriti raketu u roku od par sekundi, najbolje je da se jednostavno pokušamo obrušiti prema zemlji, što je moguće oštrije. Naravno, ovo sve ćemo kombinirati sa izbacivanjem radarskih mamaca. To je također objašnjeno u onom istom videu u kojem smo govorili o prijemniku radarskog upozorenja. Koristit ćemo automatsku sekvencu raspršivanja. Što je sve potrebno postaviti da bismo djelovali raketama Shrike? Maknemo palicu. Prva stvar, master arm uvijek ide na on. Zatim biramo podvjesne točke na kojima su rakete, to su ove dve unutarnje na krilima. Ovaj prekidač postavimo u ovaj položaj. Sada čujemo ovaj zvuk. Znači da raketa traži radarsko zračenje. Slično kao i Sidewinder. Zvuk možemo malo smanjiti sa ovim kotačićem. Palit ćemo naravno ovaj prijemnik, isto ćemo ga malo možda smanjiti i palimo raspršivač za mamce.
sada letimo prema zoni gdje mislimo da bi se mogao nalaziti jedan od sustava SA2 i prema ovoj promjeni zvuka možemo znati da nas je njegov radar zahvatio. Znači, možemo očekivati ispaljenje rakete vrlo, vrlo uskoro. Evo ga. Raketa je upravo ispaljena na nas. Sad u ovom trenutku moramo se osvrnuti pogotovo u onom smjeru za koji mislimo da bi se tamo mogao nalaziti sustav SA2, odnosno baterije. Trenutno ga ne vidimo, ali zato što je bio iza okvira. Evo, ako pogledamo, tamo je raketa. Otprilike je ispred nas. Ono što ćemo sada napraviti je zaokrenut ćemo u desno, tako da putanju postavimo da bude otprilike okomita na putanju rakete. Obrušit ćemo se prema tlu i usput ćemo pokrenuti sekvencu automatskog raspršivanja mamaca. Jedna ili dvije rakete su proletile iza nas, sad ćemo se pokušati malo približiti. Još jedno lansiranje. Sad ćemo promijeniti putanju, zaokrenuti u lijevu stranu. Raketa je eksplodirala u zraku. Ostala je bez energije i nije nas više mogla doseći. Moramo otprilike zapamtiti smjer iz kojeg... To je to, evo sada čujemo da Shrike ima drugačiji zvuk, što znači da vidi nekakvi izvor zračenja. Ispaljujemo raketu, vjerojatno smo u dometu. I mijenjamo smjer. Kod Shrike-a ne možemo biti točno sigurni jesmo li u dometu ili nismo. Još jedno ispaljenje. Prošle su iza nas. Kod Shrike-a ne možemo biti točno sigurni jesmo li u dometu ili nismo, jer nemamo nekog pokazivača koji bi nam to točno mogao odrediti. Otprilike kao i sa Sidewinderom bez radarskog zahvata. Ispalit ćemo još jednu. Jedan od radara je definitivno uništen, ovaj drugi izgleda nije.
Možemo pokušati još malo ih napasti i topom. Ako nije jako branjen nekakvim topovima, protuavionskim topovima, možemo čak dosta štete nanijeti i tako. Možemo reći da je ovo bio uspješan napad na jednu bateriju sustava SA-2. Spalili smo dvije rakete Shrike, od kojih jedna pogodila, druga je promašila. I još smo topom uspjeli uništiti jedan lanser raketa. Ako vam se video svidio, ne zaboravite kliknuti na gumb like, to je vrlo bitno za kanal. Slobodno komentirajte, pretplatite se ako još niste i nastavite pratiti Showtime 112.